ukinuti manjinske škole po modelu A i po modelu B, jer se to njima ne sviđa. Ili jer oni u tome vide problem, problem ne vide u sebi, problem ne vide u svojem političkom piromanstvu, nego problem vide u nečemu što predstavlja međunarodnim standardima zajamčena prava pripadnika nacionalnih manjina. Ne od raspada bivše zajedničke države, nego unutra nekoliko stoljeća. Pravo na školanje na vlastitom jeziku i pismu, njegovanje vlastite kulture, prakticiranje vlastite vjeroispovijesti spada u daleku tradiciju predmodernih država, predmodernih carstava kao što je bilo Tursko, kao što je bilo Austro-Ugarsko, kao što su bila velika carstva poput Litavskog koja su nestala, a kamoli danas u liberalnom demokratskom svijetu kao dominantnoj političkoj orijentaciji, takvih modela nije bilo čak ni u socijalističkim porecima, što više modeli su bili izrazito razvijeni i favorizirali su pripadnike nacionalnih manjina. Sada čujemo da će se u naredne 4 godine u Vukovaru u ime gradske vlasti kao glavna stvar i kao glavna politika voditi to da li mogu postojati manjinske škole. Neki ipak najavljuju da takve manjinske škole ne bi smjela postojati ni u kojem dijelu Hrvatske. Bez ikakvog znanja i svijesti što se u tim školama uči, zašto su one osnovane, koja je potreba za tim manjinske škole i što one znače za Republiku Hrvatsku kao članicu međunarodne zajednice. Drugim riječima, danas bih htio ovdje izraziti zabrinutost da nakon popisa stanovništva kao motiva za političko piromanstvo, pa onda nakon ćirilice i njezinog službenog statusa u Vukovaru i drugim mjestima, a ponovo izabrani gradonačelnik i njegovi suradnici pronalaze pitanje manjinskih škola kao glavnu političku temu kojom će se baviti u svoje 4 mandata. To za nas predstavlja problem, to za nas predstavlja izbor brige i strahova, hoće li se događaji koji su se u proteklih godina redali kao nasilni događaji u mlade populaciji koja zapravo i ne razumije o čemu je riječ, hoće li se ti događaji ponovo nastaviti u naredne 4 godine. Nadam se da ljudi koji su drugačijega gledišta, drugačijega shvaćanja i drugačije orijentacije, koji umjesto ukidanja manjinskih programa mogu ponuditi multikulturalni koncept škole, za što se i sam osobno zalažem i zalagao sam se, da će ti ljudi reći također ne u gradskom vijeću, a i u Hrvatskom saboru takvim nastojanjima i takvim najavama.